Lijep pozdrav poštovani gledatelji Plave Vinkovačke televizije. Dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Tu oko nas. Toliko ćemo mozaičnih tema, priča, razgovora nekako donijeti u ovih 50 minuta, a točno o čemu ćemo sve razgovarati donosimo u kratkom pregledu sadržaja. U okviru manifestacije Rimski dani najavljen je prvi kraft festival Birem domaće, koji će se 1. i 2. lipnja održati u Vinkovačkom gradskom parku. Pivski festival upotpunit će koncert i grupe Hladno pivo i Belfast food. Od 8. do 10. lipnja u Babinoj gredi bit će održana dvodnevna manifestacija Nema sela nad Babine grede. U okviru manifestacije bit će održani dani kulina, sira i vina, konji bijelci, bečar fest i mnoge druge. O manifestaciji više u emisiji. U organizaciji folklornog ansambla Lisinski je održan 18. memorijal Robert Bajtal, na kojemu su uz organizatora nastupili ženska pjevačka skupina Lira iz Vinkovaca, kulturno-umjetničko društvo Šumari iz Vinkovaca, ženske klape Sozal Sraba. Ove nedjelje u Vinkovcima bit će održano državno natjecanje etnokreacije Hrvatske u organizaciji Kulturnog centra Katalinka, a pod pokroviteljstvom grada Vinkovaca, Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture. O etnokreaciji Hrvatske više u našoj emisiji. U Jankovcima održana tradicionalna smotra Kolo u Vila Jenke. Održana je po 18. puta, nastupilo je 12 kulturno-umjetničkih društava, među kojima gosti iz Bosne i Hercegovine i Rumunjske. A o svim navedenim temama govorimo više nakon vijesti Plave Vinkovačke televizije. Dobar vam dan, pratite vijesti. Dan je Hrvatskog sabora. Na današnji dan prije 28 godina utemeljen je prvi demokratski izabran višestranački sabor. 30. svibnja 1990. godine u Zagrebu je konstituiran višestranački sabor tada još Socijalističke Republike Hrvatske, izabran prvi puta u povijesti demokratskom voljom njezinih građana. Poslije dva kruga glasovanja u demokratskom ozračju i bez incidenata Hrvatska demokratska zajednica pod vodstvom dr. Franje Tuđmana dobila je uvjerljivu saborsku većinu, čime je i formalno preuzela odgovornost za sudbinu Hrvatske. Taj datum je kasnije proglašen danom Hrvatske državnosti. Poslije izborne pobjede 2000. godine tadašnja koalicijska vlada ukinula je taj državni praznik, pa se 30. svibnja obilježava kao dan Hrvatskog sabora i radni je dan. Predsjednik sabora Gordan Jandroković rekao je da predstoji održavanje referenduma o izmjeni izbornog sustava ako je građanska inicijativa Narod odlučuje, kako tvrdi, prikupila dovoljan broj vjerodostojnih potpisa za raspisivanje referenduma. Nakon što je ta inicijativa objavila na Facebooku da je sakupila dovoljno potpisa za održavanje referenduma, Jandroković je pojasnio da slijedi procedura provjere vjerodostojnosti i broja potpisa. Bilo je potrebno skupiti najmanje 10% od ukupnog broja birača, odnosno 374.740 potpisa. Skupljanje potpisa za referendum o izmjeni izbornog sustava počelo je 13. svibnja, a završeno je u nedjelju. Odluku predsjednika vlade Andreja Plenkovića, prema kojoj neće biti zajedničke sjednice vlade s hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović na temu demografskih mjera, što je ona inicirala i jučer putem dopisa predložila, komentirao je jutros Gordan Jandroković. Na to je odgovor Jutarnjem listu poslao neimenovani izvor iz ureda predsjednice, u kojem se Jandroković optužuje za laži i dodvoravanje predsjedniku vlade. Nakon toga Jandroković optužio neimenovane visoke izvore za politikanstvo, te rekao da nikada ne bi razgovarao na taj način. Osobito se osvrnuo na tvrdnju da su oni, predsjednik vlade, za teme demografije i blokiranih rekli da su trenutačno in. Jako sam iznenađen neprimjerenim načinom komunikacije koji dolazi iz ureda predsjednice. To je beskrupulozna i besprizorna laž, rekao je. U Vinkovcima je obilježen Dan hrvatskih branitelja, ustanovljen odlukom gradskog vijeća. Obilježavanje je započelo na gradskom groblju polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, a nastavljeno je u župnoj crkvi Svetih Euzebija i Poliona, gdje je služena misa zadušnica za sve poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje iz Domovinskog rata. Na stadionu nogometnog kluba Cibalija otkrivena je spomen ploča u spomen na sve pripadnike specijalne policije koji su upravo s tog mjesta krenuli u izvršenje svojih zadaća, pa tako i u Borovo selo.
Vinkovački gradonačelnik koji je otkrio spomen ploču zajedno sa saborskim zastupnikom Stevom Culejom predložio je da se iduće godine na obilježavanje 28. obljetnice mučki ubijenih 12 redarstvenika u Borovo Selo krene upravo s ovoga mjesta, gdje je 6. ožujka 1991. godine osnovana jedinica specijalne policije. Obilježavanje Dana hrvatskih branitelja Vinkovaca okončano je u mjesnom odboru Lenije, gdje je također otkrivena spomen ploča u spomen na 26 poginulih civila i branitelja toga odbora. Ploču su otkrili Dinka Barić-Smital, kojoj su poginuli roditelji i brat, te Tomislav Kustonjić, koji je izgubio majku. Malo se spominju civilne žrtve rata, pa mi je drago da će u Vinkovcima biti negdje istaknuta imena u ovom našem mjesnom odboru. Mislim da je dobro tako da imamo jedan dan u godini koji je posvećan onome što je najsvetije, to je osnutak naše domovine. To je trenutak kada svi trebamo zastati, kada se trebamo sjetiti da imamo prekrasnu domovinu, ali domovinu koja je izniknula na žrtvama, domovinu koja je morala dati svoje sinove da bi evo, mi danas ovako slobodno i ponosno mogli živjeti u gradu. Vrijeme sutra. Pretežno sunčano povremeno s umjerenom naoblakom sredinom dana i poslije podne ponegdje jači razvoj oblaka te pljuskovi i grmljavina većinom u unutrašnjosti. Ujutro mjestimice kratkotrajna magla. Najniža jutarnja temperatura zraka između 13 i 18, a najviša dnevna uglavnom od 27 do 31 Celzijevog stupnja. Pratili ste vijesti. Hvala za pozornost i doviđenja. Hvala kolegama informativne redakcije na najnovijim vijestima, a mi se vraćamo našoj emisiji. U okviru manifestacije Rimski dani u Vinkovcima najavljen je prvi kraft festival Biram domaće, koji će biti održan 1. i 2. lipnja u Vinkovačkom gradskom parku. Na festivalu će sudjelovati 12 kraft pivara iz cijele Hrvatske. Oni će prezentirati gotovo 30 vrsta različitih piva. Pivski festival upotpunit će koncerti grupe Hladno pivo i Belfast Food. U gradu na Bosutu čeka nas prava zabava, a više u prilogu kolegice Jasenke Kordić. U ponudi 30 kraft piva od 12 pivara koji će okupirati Vinkovačko središte 1. i 2. dana lipnja, svatko će zasigurno pronaći okus za svoje nepce, imati razloga izabrati domaće. Biram domaće naziv je prvog pivskog festivala u Vinkovcima, a organizatori očekuju dobar odaziv. Mislim da nam je to najbitnije sad za prvi put, da bude odaziv posjetitelja dobar, da nas ljudi podrže, da dođu, da se zajedno družimo, veselimo. A osim uz pivo, posjetitelji će se moći družiti i veseliti uz odličnu i prigodnu koncertnu ponudu. Nastupaju Hladno pivo i Belfast Food. Uz ponudu na medijskoj konferenciji predstavljena je i službena čaša festivala Biram domaće. Čaša je jako bitna stvar, ne samo pivskog, nego bilo kojeg festivala sličnog tipa, da li je vino u pitanju, rakija ili nešto slično. Naglasak je na kvaliteti konzumacije toga što se prodaje i promovira. Znači, namjerno smo išli na jednu čašu koja je zbilja onako kvalitetna, nismo gledali da bude nešto, kak bi rekao, čisto da to odradimo, nego da čaša zbilja bude ok, ona ima baždar na 0,5 i 0,3. Cilj je ističe Vorgić, koji stoji za vinkovačko kraft piva Valens, probati što više iz ponude, pogotovo što će veći dio proizvoda biti po sniženim ili, kako se to voli reći, popularnim cijenama. 12 kućica, 12 pivara, svi nose minimalno dvije vrste piva, neki nose i više, neki će voljeti u bocama, tako da bit će zaista jedan dobar izbor piva. Sam festival svakako će obogatiti zabavnu ponudu grada, ali i sadržaj rimskih dana, čiji se središnji dio održava također sljedećeg vikenda, odnosno 2. lipnja.
Pa ovog vikenda nas očekuje vrlo, vrlo dobra zabava u gradu, jako puno sadržaja. Ono što nas posebno evo veseli su uz ove sve radionice koje smo osmišljavali godinama i s kojima nastavljamo i ove godine, naravno bogat scenski program koji će biti zaista u vrhuncu u subotu, ali ova dva dana, petak i subotu, grad će vrviti od Rimljana, što malih, što velikih, a uz cijeli taj program će upotpuniti upravo ovaj festival Biram domaće. Rimski dani imaju odličan potencijal i kroz jednu dobru organizaciju, kroz promišljeni marketing, vjerujem da to može doprinijeti i našem gospodarstvu u broju dolazaka samih gostiju koji evo, već puno toga prepoznaju u gradu. Stoga puno je razloga za uputiti se 1. i 2. lipnja u grad Rimljana, piva i dobre zabave. Poziv svim građanima da izađu na ulice grada, da dođu na trg, da pozovu svoje prijatelje, da se družimo, zabavimo, a sve u stilu i nekako okupano tim Rimom i naravno isticanjem uvijek da smo ipak grad koji je dao dva rimska cara. A dat će, ne sumnjaju organizatori, jedan dobar pivski festival. Dodajmo i to da, s obzirom da će se festival održavati u ovom dijelu parka, kućice će biti postavljene i na cesti, promet će za vozila na ovom dijelu Duge ulice 1. i 2. lipnja biti zatvoren. Kako će živo biti u gradu Vinkovcima u nadolazećem vikendu, dakle 1. i 2. lipnja, kada će se održati oni središnji događaj u okviru rimskih dana. Mi se nadamo da će jednako tako živo i žustro biti i u Babinoj Gredi, i to onog tamo vikenda 8. i 10. lipnja. Kada će u Babinoj Gredi biti održana trodnevna manifestacija Nema sela nad Babine Grede. U okviru manifestacije bit će već tradicionalno održani dani kulina, sira i vina, konji Bjelci, Bečar Fest i mnoge druge manifestacije. A upravo o manifestaciji Nema sela nad Babine Grede govorimo u sljedećim minutama. U studiju Plave Vinkovačke pozdravljam gospodina Iliju Babića, predsjednika udruge Šokadija iz Babine Grede. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. I s nama je gospodin Mato Petričević, predsjednik Eko-etno-gastro udruge Babogeretski krug. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Svim gledateljima. Gospodine Babić, krenut ćemo s vama. Nema sela nad Babine Grede. Mi evo već na televiziji jako dobro znamo i poznamo tu manifestaciju. No možda da se vratimo na sami početak. Kada je uopće nastala ova manifestacija i zašto? Pa evo, mi smo krenuli prije 7 godina sa Bečar Festom. A budući se istog dana, odnosno krenuli smo na dan konja bijelaca svake druge nedjelje u lipnju mjesecu su konji bijelci. Pa smo htjeli povezati Bečar Fest i konje bijelce isti dan kad dođu ovi naši bivši babogreci sa strane iz inozemstva za konje bijelce, da imaju šta i uvečer pogledati i da imaju u čemu uživati. A onda su počele priče i oko ovog drugog, jel? Oko kulina, pa puno je ljudi koji uzgaja svinje, koji se bave kulinarstvom, pa evo tu je gospod Mato koji je prvi među njima. I onda smo sjeli, dogovorili se, skupili smo udruge koje bi mogle biti zainteresirane da se uključe pod ovaj krovni naslov i naziv i slogan. Lovci, ribiči i kulinari. I tako je krenulo. U petkom popodne ribiči kuvaju fiš, peku u rašljama šarane, peku bijelu ribu sa glazbenom pratnjom. Zazubice su tu. Jeste. U subotu kulinari počinju u prije podne već sa svojim dijelom programa i njihov program traje cijeli dan, to će Mato reći, da ja ne bi šta ispustio. I onda popodne dolaze i lovci koji organiziraju čobancijadu. Tako da tu bude 40 kotlića i prvi dan i drugi. I onda da ne nedostaje čobanca
svi morim koji dođu, još se u velikim oranijama ili kako se na ovom području kaže, kotlušama kuvaju čobanci. Dakle, bude posjetitelja i možemo reći i 2-3 tisuće. A ovo bi prepustio Mati da Mato o kulinu i o tom dijelu programa. Da, gospodine Petričević, budući da dolazite iz udruge Babogradski krug, organizirate dane kulina, sira i vina. Nije neka nepoznanica, to se održava već nekoliko godina unazad. Možda je karakteristike ovogodišnjih dana kulina, sira i vina, što nas sve očekuje? Nas očekuje, barem mi očekujemo, znači izniman odaziv kulinara, proizvođača sira i imamo, znači, uvijek imamo jednog vinara kojeg vinara ili firmu koju prezentiramo, znači, na danima kulina, sira i vina. Ja bih ovim putem htio naglasiti dvije stvari, a to je, znači, poziv svim proizvođačima kulina sa područja Županije Vukovarsko-srijemske da se odazovu na kulinijadu u Babinu Gredu iz jednog jednostavnog razloga, jer mi želimo okupiti sve proizvođače, želimo izaći, znači, sa svojim proizvodom na tržište Republike Hrvatske, povezati Slavoniju i Dalmaciju, nazovimo to tako. Spajanje plave i zelene. Spajanje, konačno uspostaviti vezu između plave i zelene Hrvatske. To je, znači, intencija i cilj. Da bismo došli do toga, moramo, znači, napraviti proizvodnju koja će biti identična ili približno ujednačena na ovom našem području, jer mi smo bogom dani po mikroklimi za proizvodnju kulina i delicija koje se mogu napraviti od svinjskog mesa. E sad, da bismo zaokružili taj dio priče, pokrenuli smo, znači, odnosno sudjelovali smo u organizaciji ovako jednog velikog događanja iz jednog jednostavnog razloga: što veći broj ljudi, što veća posjećenost je istovremeno i promocija sela kao mjesta dobrog življenja, sela kao tradicijskog načina života, kulture i privrede. Istovremeno želimo to kapitalizirati kroz promet i prodaju, znači, nekakvih proizvoda koji se, odnosno svih proizvoda koji se proizvedu na selu. Iz toga je proizašla ova manifestacija. Kaže, mi smo jedan od inicijatora, nazovimo to tako, proširenja djelatnosti i spektra ponude koju nudimo, znači, svim posjetiteljima. Možemo li reći, možda primjerice, ako usporedimo nekako prijašnje godine, ispravite me ako sam u krivu, prošle ili čak pretprošle godine bilo je jedno 30-40 izlagača kulena. Što mislite, kakva će biti ova godina? Ima li već potencijalnih prijavljenih kandidata? Što se tiče samog prijave izlagača, odnosno proizvođača kulina i kulena, neovisno toga kako ga ko zove, Mi očekujemo, odnosno radimo na toj priči, a to je organski rast same manifestacije. U prvoj godini smo imali 21 izlagača, druge godine smo imali 28, treće godine smo došli do 50 i samim tim smo zaokružili dio priče iz jednog jednostavnog razloga, zato što smo pokrili svih 5 slavonskih županija. U tih gro izlagača je iz Županije Vukovarsko-srijemske i imamo od 3 do 5 iz ostalih slavonskih županija i samim tim mislim da smo zaokružili priču što se tog dijela tiče kulina. Istovremeno, pošto su dani kulina, sira i vina, mi smo provodeći manifestaciju došli smo do zaključka da nam fali edukacije, odnosno obrazovanja ljudi, bolje rečeno prenošenja znanja od ljudi koji su certificirani i stručni za to. Organizirali smo, znači, radionice na kojima se prenose znanja od tehnologa za proizvodnju sira
i za proizvodnju kulina i uzgoj živih životinja. Na ovoj stručnoj predavanju i radionici, evo, koji će biti upriličen 8. lipnja, tko će imati tu čast govoriti i prezentirati novitete, načine, možda nove uzgoja, držanja svinja, kako dobiti što bolji proizvod? Mi svake godine, znači, imamo, osnovna tema nam je kulin tradicija za budućnost i priču držimo oko nje. Ali svake godine, znači, uz taj dio teme dodamo po jednu novu. Za ovu godinu smo predvidjeli, znači, turizam kao, odnosno turistička djelatnost kao grana na koju bi se trebalo, znači, proširiti jedno buduće poljoprivredno gospodarstvo. Panelista na toj temi će biti gospođa Kljena, koja će nam prenijeti, znači, iskustva Osječko-baranjske županije i to način na koji je županija poticala njihova poljoprivredna gospodarstva i mala gospodarstva da, znači, upotpune ponudu osim svoje, znači, bazne proizvodnje, da pređu, znači, i na ponudu prema, znači, ponudu u sektor turizma. To je, znači, jedan dio. Drugi dio će biti gospodin Vlado Margeta i gospodin Goran Kušec. To su, znači, dva profesora sa Poljoprivrednog fakulteta koji će prenijeti svoj dio znanja. Jedan je tehnološki, drugi je uzgojni. I oni će, znači, svake godine obrađuju jedan dio teme vezano za isključivo, znači, za proizvodnju žive stoke, odnosno preradu mesa kao. Je li sada već formiran stručni žiri koji će ocjenjivati kulen ili vam kulin, kako Babogredci kulin voli reći? U Babine Gredi je kulin. Mi držimo ovako. Uvijek imamo te dvojbe i prepirke. Mi nemamo dvojbe. U Babinoj Gredi je kulin i za nas bit će i ostaće kulin iz jednog jednostavnog razloga, zato što je to izvorno njegov naziv. To je prva stvar. Druga stvar, držimo, znači, da tradicija nosi i kvalitetu. Uz to, šta to znači? Znači, mi imamo iste ocjenjivače kulina već sad, znači, četvrtu godinu. Nadamo se da su, znači, izlagači i oni zadovoljni svojim rezultatima i samim tim ne želimo ništa mijenjati u tom dijelu. Gospodine Babić, nešto ste htjeli dodati? Kulin? Da. Pa sve do iza Slavonskog Broda, ova zapadna dio Slavonije, je kulin. Sve u ovaj posavski dio. Cvelferija je kuljen. Kuljen. Kuljen, da. Ja sad ne znam gdje još kažu kuljen. A kulen je, možda ja se ne bi trebao očitovati vezan za taj dio, je li tako, ali to je, znači... Ja sam našao jedan podatak tamo da 1823. godine, kad su zapošljavani, Gavrilović kad je zaposlio srpski živalj u Gavrilović, da se onda pojavljuje prvi naziv kulen. Kulen. Da su oni. Iz 1800 i neke. Vratimo se mi našoj manifestaciji u moru događanja. Tu je sve ono zapravo čime je i krenula ova manifestacija. Nema Selana Babine Grede, Bečar Fest, kojeg često, evo, naši gledatelji mogu vidjeti svake godine u našem programu. Alaj ću se keriti i bečarit i ove godine sama završnica. To je onako šećer na kraju. Moram reći da ćemo u subotu na večer zasladit i kulinarima i kulinom i čobancem sa jednim prekrasnim druženjem u toj hali sa kristalima, tamburaškim sastavom kristali, sa Štefom, Stjepanom Vješerkom Štefom i našim domaćim tamburaškim sastavom Crne oči. I onda kreće u nedjelju priprema i doće gostiju tamo za Bečar Fest. Negdje oko 16, od 18 sati će biti tonske probe. U 20.30 počinje program. Festival. Da kažem odmah da je pokrovitelj ovogodišnjeg Bečar Festa naš župan Božo Galić. I da ove godine sudjeluje 13 pjevačkih skupina sa triju naših županija, 5 skupina sa Osječko-baranjske županije i po 4
4 sa Brodsko-Posavske i 4 sa Vukovarsko-Sremske. Drago nam je da svake godine imamo i debitante. Ove godine imamo dvije skupine debitanti su s naše županije. To su suvađije iz Otoka. Ja i nisam čuo ovim putem i nisu mi ispunili one zadatke, nisu mi poslali pjesme ni pjevače. Aha, pa ovim putem im poručiti da to obavezno naprave. Da, i muška pjevačka skupina pri KUD-u Tomislav i Županje, koja jako dobro pjeva i drago nam je da ne nestaju te skupine. I dolaze nam dvije mješovite skupine, jedna iz Velike Kopanice i jedna iz Velimirovca, sa Osječko-Baranjske, koja će nam imati jednu prekrasnu temu u svojim bečarcima, to je Istanbulska konvencija. Ajoj, kad smo kod toga, ja vam se zahvaljujem. Hvala vam lijepa što ste došli iz Babine Grede najaviti. Samo još bi neko rekao, ja moram reći, da, stručni žiri koji prati i ocjenjuje nastupe, to je eminentni naš selektor i koji nam je pomogao da dođemo do ovog Bečar Festa. To je maestro Mija Ferić iz Slavonskog Broda. S naše županije je štitarska legenda Šima Dominković. Sa Osječko-Baranjske dolazi Duško Topić i profesorica Vesna Svalina. I sa Brodsko-Posavske dolazi na Marija Vučković, Udana Gačić, etnologinja koja trenutno radi u Đakovu. Tako da stvarno struka ocjenjuje i proglašava najbolje. Na svakom Bečar Festu se uručuje 11 nagrada. Glavna je ona, to je nagrada publike i imamo i 4 tamburaška sastava. Tako onaj višak nagrada koji je namijenjen tamburaškim sastavima pretočit ćemo na ove skupine, tako da će skupine biti zbilja bogato nagrađene. I još, gospodine Petričević, evo za sami kraj. Kratko, ja bih se htio zahvaliti, znači, Vinkovačkoj televiziji kao medijskom pokrovitelju, časopisu Agroglas i Poduzetniku, to je prvo što se dijela tiče. Znači, htio bih zahvaliti svim kulinarima koji su se do sad prijavili. I pozvati one koji nisu da se prijave. A mi ćemo doći po uzora kulina na kućna vrata. Neka im ne bude žao dati jedan kulin i sudjelovati. Upravo to. I htio sam naglasiti još jedno. Znači, za cijelo vrijeme trajanja, kroz cijelo vrijeme manifestacije provlači se jedna humanitarna nota, a to je ponovo, znači, kušanjem kulina i davanjem svog priloga želimo potaknuti, znači, osnivanje Babogradske zaklade koja bi trebala voditi brigu o teško bolesnoj djeci i roditeljima koji nemaju uvjeta za isfinancirati taj dio priče. Jako lijepo. U završnom dijelu, dok komisija zasjeda, svake godine smo nekog od estradi naših umjetnika dovodili. Mm-hmm. Ove godine će gledatelji uživati u svatovskim nadpjevavanjima koje nam je pripremio legendarni Mata Baboselac sa svojim kuvačicama, sa svojim pjevačicama i sa svojim dževerovima. Nek ponesu obavezno olovku i papira da si zapišu te pjesme. Jer to ćemo ti sigurno prilike nekad čuti, samo u Babinoj Gredi. U Babinoj Gredi, da, samo u Babinoj Gredi i što se nekad pjevalo i kako se nekad pjevalo i nadpjevavalo u svatovima. A upravo o svemu više mi ćemo donijeti u našem programu idućega vikenda već kada se bude održavala manifestacija Nema selama Babine Grede. Gospodo, hvala vam lijepa za dolazak. Hvala vam puno. I što ste nas ugostili. Hvala vam lijepa. U organizaciji folklornog ansambla Lisinski održan je 18. memorijal Robert Bajtal, na kojemu su uz organizatora nastupili ženska pjevačka skupina Lira iz Vinkovaca, domaće kulturno-umjetničko društvo Šumari te ženska klapa Sozal Sraba.
Punoljetstvo memorijala mnoge Vinkovčane i njihove goste navelo da posjete prostor gradskog kazališta Joze Ivakić. Na početku su ih izvedbom oduševili najmlađi. Potom i oni stariji. Memorijal postaje punoljetan 18. puta za redom i ja bih se zahvalio ovim putem i gradu i županiji i svim drugima koji su omogućili kontinuitet održavanja ovog festivala folklora koji evo malo pomalo godinu kroz godinu već postaje i dio nekakve kulturne, društvene, tradicijske ponude grada Vinkovaca. Memorijal se održava u spomen na dugogodišnjeg člana folklornog ansambla Lisinski, istaknutog plesača i voditelja dječje folklorne skupine Roberta Bajtala, koji je 2000. godine tragično izgubio život na svom radnom mjestu. Njegove kolege ponovno su u njegovu čast stale na pozornicu. Ispunjena mjesta zasigurno su posljedica i djelovanja čovjeka čije ime nosi ovaj memorijal, koji u sebi ima obilježja tradicije i čuva bogatstvo običaja iz svih dijelova Hrvatske. Osim domaćih, nazočne su oduševili i gosti s Raba koji su prešli gotovo 1000 km kako bi nazočili memorijalu. I prvi posjet Vinkovcima i jako nam je drago da smo ovdje. Ipak je to od Raba dosta daleko, a sa Raba nosimo dašak mora i ljubavi prema moru i da vam prenesemo to ovdje. I u tome su uspjeli. Uz domaće spojili su dašak mora i ravnice, a to je već davno isprobani recept za još jedan uspješno održan memorijal. Ove nedjelje u Vinkovcima bit će održano državno natjecanje Etno kreacija Hrvatske i Etno frizura u organizaciji Kulturnog centra Gatalinka, a pod pokroviteljstvom grada Vinkovaca, Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture. O ovoj Etno kreaciji Hrvatske i Etno frizurama o cjelokupnom natjecanju razgovarat ćemo s gospođom Blankom Žakulom iz Kulturnog centra Gatalinka. Dobar vam dan, dobro nam došli, uvijek vas je lijepo vidjeti u našem studiju. Hvala na pozivu. Jeste dobro? Dobro, jeste spremni, jel sve spremno za nedjelju? Čeka nas jedan onako mali spektakl. Znate što, mislim, najljepša stvar je kada ima dosta natjecatelja. To je najbolje. Znači, trudiš se cijelu godinu. Ako si to zadovoljio, sad sve ostalo što organizator radi, to je ono muka. Ali dobro, najvažnije je da imamo dosta natjecatelja. Imamo ih za ovu godinu? Da. Da. Brojka je? Za kreatore 19, ali to je 100 odjevnih predmeta. Znači 100 odjevnih predmeta, to je jednostavno novac, to je lova. Znači, ljudi koji dolaze na natjecanje, oni trebaju napraviti po 5 kreacija inspiranih tradicijskim odjevnim predmetima. Inspiracija može biti kroj, boja, način urešavanja, bilo što je sastavni dio oglavlje, obuća, bilo što je sastavni dio tradicijskih odjevnih predmeta. A mi zapravo imamo toliko toga da to može biti. Ne, ja sam rekla da su hrvatski proizvođači odjeće, a moram reći da se tu zaista radi o dvije djelatnosti.
Jedna djelatnost je proizvodnja odjevnih predmeta. To su obrtnici, dizajneri koji rade u nekim manjim tvrtkama, samostalno rade, šnajderice i tako dalje. Znači, to su sve ljudi koji rade na tržištu. Druga djelatnost je ova uslužna djelatnost, to su frizeri. Znači, oni nude svoje usluge na tržištu. Tako da ono što mi imamo sada u Vinkovcima, imamo ljude koji su jednostavno na tržištu, a to je jako, jako teška stvar. Znači, to je zaista teška stvar. E sad, svaka osoba koja dođe u Vinkovcima od kreatora, znači, treba napraviti 5 odjevnih predmeta. Za te odjevne predmete mora imati ideju, mora imati kroj, mora imati materijal koji je nabavila. Mm-hmm. A materijali koje je nabavila, ako recimo se odlučila da poštiva tradicijske odjevne predmete, su skupi. Mm-hmm. Znači, tkanja i tako dalje. Znači, to je jednostavno dosta veliki trošak za doći u Vinkovce. Da. Često u Vinkovcima se organizira ovo natjecanje, općenito etno frizura. Imamo, koliko će nam biti etno frizera? A njih će biti manje. Njih će biti sve skupa 8, a taj je problem što jednostavno, mislim da kreatori više shvaćaju koliki je potencijal prodaje odjevnih predmeta inspiranih tradicijskom baštinom u ovoj zemlji koja je turistički. Mm-hmm. I da su više svjesni koliko u stvari Hrvati mogu i nositi odjeću ako je dobro koncipirana, koliko bi mogli nositi. Recimo, Vinkovci su grad koji je lud do boli. Znači, tu žene jako vole nositi etno odjevne predmete. Mm-hmm. To je specifično. Baš mi je drago što je natjecanje u Vinkovcima. Zato što baš takav grad nećete naći i tako lude žene. Mislim, lude pod navodnicima. Pozitivno mm-hmm, lude. Ali one same stvaraju. Znači, a kod frizera je, kako se radi o modi, onda jasno, svjetska moda je uvijek uticaj. Znači, sve što se u svijetu događa, što se u Europi događa, se gleda sa velikim očima, a sve ono što se u Hrvatskoj stvara, to baš nisu sigurni. Ne kažem da se ne stvara, stvara se. Ali baš nisu sigurni ono što su stvorili. Tako da evo, to je tako. Frizera 8. Donijeli ste nam u našu emisiju etno kolekcija Biser, pa ste mi napomenuli da je to nešto što svako od njih mora posjedovati, a to je? Znači, svaki od natjecatelja, kreatora, mora napraviti jednu svoj rad mm-hmm. koji će opredmetiti bilo u slikama, bilo u nacrtima, bilo u ovom obliku, to je cijeli jedan rad mm-hmm. gdje ćemo mi prije natjecanja vidjeti što je bila inspiracija. Može li se ovo pokazati? Slobodno, slobodno. Mm-hmm. Što je bila inspiracija, koja je narodna nošnja inspiracija, što zna taj kreator o narodnoj nošnji. Mm-hmm. Ja bih voljela da ja pokažem. Naravno. Gledajte, tu imaju nekakva tri dijela. Recimo, prvi dio gdje su skice, mm-hmm. skice, pa drugi dio gdje je fotografije na modelima, kako to izgleda. Slobodno, da, drugi možemo ovako okrenuti, neka nam gledatelji vide. Mm-hmm. Na modelima. A gledajte, treći dio, samo ću brzo preći, treći dio su tablice kako svaki od taj odjevnih predmeta treba izgledati, koliko je utrošeno materijala, koji su materijali i niz parametara koji su jako važni za svaki odjevni predmet. Znači, meni se jako dopada što mi ovoj temi, kroz ovo kako sam vam sad prezentirala, kreatori moraju jako puno znati o tradicijskim odjevnim predmetima. A ja još moram reći da Kulturni centar Gatalinka organizira u nedjelju svaki puta kad je natjecanje, mm-hmm. predavanje ujutro od 10 do 12 sati, pa poslije to predavanje tradicijski odjevni predmeti, oblici i tehnike izrade. Ove godine će biti krojevi tradicijskih odjevnih predmeta koji će predavati Josip Forijan, direktor posudionice i radionice narodnih nošnja iz Zagreba. Znači, svake godine ja još kreatorima napravim predavanje gdje oni dodatno uče. Ako su ove godine usvojili ta znanja, mogli bi za sljedeću godinu to primijeniti pa napraviti nešto novo, nešto drugačije, nešto temeljitije vezano za tradicijske odjevne predmete. Poslije tih 12 sati oni još sa predavačem razgovaraju, negdje oko 2 sata. Tako da su temeljito informirani u Vinkovcima. Kad mm-hmm. dođu, oni su temeljito informirani u jednoj maloj temi, koliko god ona mala bila. Ovo nije prvo koje je organizirano u Vinkovcima, ili tako? Ovo je već... 20. od 1998. godine.
Znači od 1998. godine, sad zbrajemo, oduzimajmo, vi ste mlađi, ja to ne mogu ni ozbrojiti ni oduzet, ali znači puno godina. Pa evo, 20. 20. To je posao. To je posao i to je trebalo odraditi. Dajte nam recite, kad već razgovarate i vi ste u tome poslu, što je to danas in primjerice? Hoće li to biti nekakav trendi etnokomad odjeće ili primjerice frizure? Što je to danas onak, kako bi rekli, must have u etnostilu? Znate što, tu imate nekoliko slojeva građanstva ili ljudi koji se odlučuju. Jedni se odlučuju da budu u trendu. Jedni se odlučuju kao ja da budu konzerve. Mm-hmm. To je konzervativan stil. Neki se i tako niz je tih varijanti. Ja mislim da se ljudi uvijek intuitivno odlučuju. I da najbolje stvari uvijek ljudi prepoznaju. Ako i neće kupiti, ako i neće nositi, on prepoznaje što je to dobra ideja. E, dobru ideju mi nagrađujemo. Znači, ne nagrađujemo nešto što ćeš ti sada nositi ili nećeš nositi, nego paralelno kada budemo radili sada reviju, na video zidu će se prezentirati tradicijski odjevni predmeti koji su tog kreatora ili grupu kreatora inspirirali. Znači, odmah će publika moći vidjeti, koja je neinformirana o tradicijskim odjevnim predmetima, što je njega inspiriralo i koliko je to sada, kakav je to odmak i kaka je to nadgradnja i tako dalje. Mislim, svijet ne stoji. Pa mislim, jasno, tradicijska baština isto, ljudi stvaraju, stalno stvaraju. I hvala Bogu da na našoj bogatoj tradicijskoj baštini će oni stvarati ovako lijepa djela. Etno frizeri, etno kreatori dolaze nam u Vinkovce iz cijele Hrvatske. Pa uglavnom sada ove godine nije. U ove godine se to dogodilo, da je to iz sjevernog dijela Hrvatske, ali najviše iz Zagreba. Znači, tako nam se ove godine dogodilo. Najviše kreatora, po 50%, dolazi iz Zagreba, Velika Gorica i taj centralni dio Hrvatske. Razumijete, a to moram priznati da je jednostavno tamo tržište funkcionira. Tamo ima love, tamo žene kupuju, tamo žene su odvažne, tamo žene kupuju nešto što ne moraš, baš odjevni predmet koji ne moraš baš strogo paziti da ti paše za sve moguće varijante. Od sprovoda do vjenčanja. Da. To je to. Znači, onda 50, veće i šire mogućnosti da, imaju 50% svakako. 50% dolazi iz Zagreba. Zagrebačke županije. A ovih preostalih 50? A pa to je onda sad znači ovaj Karlovac, Brod, Slavonski Brod, Osijek. Iz Vinkovaca imamo jednu natjecateljicu koja će se natjecati u kreacijama. To i jednu je? Natjecatelj Mirjana Marjanović i jednu natjecateljicu koja će se natjecati u frizurama iz frizerskog salona Stil, Matea Žido i Mirjana Marjanović. Evo, ja sam zadovoljna da barem imamo nekog iz Vinkovaca. A momentalno se nameće pitanje, a što nam je s obalom? Pa znate nekako što, to neću... Znate, ja bi trebala napraviti ono temeljito istraživanje pa da bi vidjela što je s obalom. Da. Imaju pametnijeg posla i više love na obali nego da dolazi u Vinkovce. Razumijete, nagrada je 3000 kuna, 2000 kuna i 1000 kuna. Nisu to neki novci, iskreno rečeno. Nagrada je samo tek toliko da je manji dio njihovih troškova kad dolaze u Vinkovce podmire. Jer oni jednostavno, da napravite tih 5 kreacija, trebate imati tih 3000 da uopće kupite materijal sav koji vam je potreban. Tako da ne mogu o tome govoriti. Ne mogu reći, ne mogu, niti sam verificirana da radim istraživanje. Da, jasno. Što se događa sa... Ali smo imali prijašnje godine. Da, ali kad razmišljamo, nemoguće da baš nitko na obali se ne bavi. Rade oni, znate što, ja moram reći da je uvijek je u svakom poslu koji organizirate najveći problem informiranje. Znači, informiranje. Ja sam to oglasila na 5 Facebook stranica, na web stranicama Kulturnog centra Gatalinka. Zatim, moji prijatelji to oglašavaju, ne znam, po Ponciju i Pilatu. Onda časopis smo napravili, etno reviju. Onda ja telefoniram, kako si, čuj, dovedi ljude u nedjelju. I znači, trudim se, umri, trudim se da dođem do publike i tako dalje. E sad, to je jako veliki problem za informiranje i natjecatelja i publike. Jako veliki problem. Ali ipak
sigurno polažete nade da će u nedjelju biti i publike i natjecatelja i svega, da će proći. Ja ne znam, sad ova emisija mi je ono, ko nas gleda sada? To mi je važno neizmjerno. Mm-hmm. Dođite, a gledaju dođite nas? U Admiral, mm-hmm. Dođite mm-hmm. u Admiral u 19.30. Vidjet ćete oko 100 kreacija i znači negdje oko 30 frizura. Mm-hmm. Sve skupa ćete vidjeti. Ako je to zadovoljavajuće, ja bih voljela da dođu. Ja bih voljela da dođu, jer gledajte, meni je problem kad meni dođe, to je zaista dobar broj natjecatelja. Nije to mali broj, to je dosta dobar broj mm-hmm. natjecatelja, ali te natjecatelje treba poneko podržati. Znači, zašto je državno natjecanje u Vinkovcima? Pa Vinkovci su mali grad, pa ko su Vinkovci? Razumijete? Znači, imamo publiku, imamo ljude koji to prepoznaju i koji to žele podržati. E sad, ako to imamo, dođite, podržat ćemo. Eto, to je tako. Hvala vam lijepa što ste najavili, što da. Smo porazgovarali malo o ovome i nadamo se da će ovo u nedjelju biti onako kako ste zamislili, osmislili i da će Zagrepčani biti zadovoljni i reći o, ne. Znate ko treba biti zadovoljan? Publika. Publika najviše od publika svih. Treba biti zadovoljna. Mm-hmm. Hvala vam lijepa i puno sreće u nedjelju. Hvala vam na pozivu. Hvala vam puno. Mi ćemo još malo ostati pri tradiciji. Naime, u Jankovcima je održana tradicionalna smotra kolo u Vila Jenke. Održana je po 18. put. Nastupilo je 12 kulturno-umjetničkih društava, među kojima su bili gosti iz Bosne i Hercegovine i Rumunjske. Oj, vitezu, dok ti me tra... Stigli gosti sa svih strana. Okupili se prije nastupa kako bi se družili, ali i zapjevali. I zaplesali su vitežani plesove iz Lašvanske doline u izvornim nošnjama starim preko 100 godina. Pa to su naše stare nošnje, čak neke ovdje koje imamo kod nas su stare i do 100 godina. U biti gajimo dakle naše izvorne tradicionalna igra i rej plesove naših Hrvata Lašvanske doline. I na taj način pričaju povijest svojih predaka, kao uostalom i svi koji su se okupili u kolu u Vile Jenke na sada već punoljetnoj smotri. Pa to je lijepo i mi isto svake godine održavamo, isto takav tip smotre mi imamo u 7. mjesecu Zlatnu grivu, osim toga i to je lijepo da se ljudi vide naše tradicije, običaje i mi njihove da upoznamo na kraju krajeva. Sve ovome bošnjački kud Ljiljan zahvaljujemo našoj lijepoj Hrvatskoj što nam je dozvolila da gajimo nauku i kulturu naše matice zemlje. Upravo ta različitost je bogatstvo Jankovačke manifestacije koja se prvih godina održavala kao smotra folklora nacionalnih manjina i hrvatske dijaspore. Održavati jednu ovakvu manifestaciju 18 godina neprekidno i svaki puta iznova dovoditi neku drugu folklornu skupinu da prikaže svoje bogatstvo je možda još i veće. Evo po mom znoju vidite da to ima svoju cijenu. I etiketu davanja i odricanja, koja u konačnici iznjedri ovakvu manifestaciju na koju su Jankovčani iznimno ponosni. Vila Jenke je prvi spomen na naselje Stari Jankovci iz 1303. godine. Se unazad 5 godina održava u sklopu proslave Dana Starih Jankovaca. Ne općine, nego znači Dana Starih Jankovaca. Sama smotra folklora je centralna manifestacija. Uz brojne popratne sadržaje. U kolu Vile Jenke zaplesalo je 12 kudova. Neki prvi put, neki već kao dugogodišnji prijatelji ovdašnjih mještana. Bili smo prije 5 godina, ovo nam je drugi put u Jankovcima i dobro se osjećamo, jako su dobri domaćini i na svemu se zahvaljujemo. Večeras smo se predstavili sa pletenim kolom i linđom, to su tradicionalni plesovi Hutova i cijelog kraja Neumskog zaleđa. S obzirom na demografsku crnu statistiku i puste slavonske šorove, svaka ovakva manifestacija budi nadu, vraća sjećanja i učvršćuje temelje opstojnosti. I zato samo neka potraje.
I upravo tako slažemo se s našom kolegicom Jasnom Matijom Sabljo, samo neka potraje. Drage gledatelji, hvala vam što ste i ove srijede bili s nama. Naime, sutra blagdan tijelova, nećemo emitirati našu emisiju. Mi se gledamo već idući tjedan, srijeda i četvrtak od 16 sati, nove teme, novi gosti. A vi nikako nemojte zaboraviti iskoristiti već polako ovaj produženi vikend pred nama. Mnoštvo događanja je u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Imate mogućnost izbora, izaberite ono najbolje za sebe i naravno uživajte u životu. Hvala vam što ste danas bili s nama. Lijep vam pozdrav i doviđenja.